Lag Posavina uspješno je proveo projekt pod nazivom Znanjem do promjena, a koji je trajao zadnjih 12 mjeseci. Provedeno je niz aktivnosti s ciljem jačanja kapaciteta organizacija civilnog društva. Te aktivnosti uključivale su razne edukacije, pa smo tako imali edukaciju računovodstva neprofitnih organizacija za predstavnike udruga prijavitelja i partnera, zatim edukaciju menadžment volontera i ja volonter, gdje su nam sudjelovali članovi i volonteri udruga s područja LAG-a. Također smo imali edukacije usmjerene na temu djelovanja i upravljanja udrugama u kriznim situacijama. Također provedeno je i 7 volonterskih akcija kao i 3 građanske, gdje je sudjelovalo više od 100 volontera s područja LAG-a. Izrađen je i priručnik za samopomoć i podršku ranjivim skupinama u kriznim situacijama. Također smo i organizirali studijsko putovanje u Petrinju gdje smo se upoznali sa iskustvima tamošnjih udruga, kako su oni reagirali i djelovali u situaciji koja ih je zadesila, to je potres. Neke od aktivnosti bile su one poput vatrogasnih vježbi, ljetni kamp u Čaglinu ili pak uređenje dječjeg igrališta na području općine Podcrkavlje. Neki od partnera na projektu su Sibinska udruga mladih, Dubovac ili pak ekocentar Latinovac. One neke naše aktivnosti u kojima smo aktivno sudjelovali bilo je organizacija ljetnog kampa kod nas u Latinovcu, gdje su onda sudionici projekta posjetili našu udrugu, vidjeli što sve radimo, podijelili smo nekako naše znanje i iskustva sa drugima i na taj način nekako dali svoj doprinos samom projektu. Organizirali su i eko akciju na Sovskom jezeru, gdje su uz predstavnike udruga i LAG-a sudjelovali članovi šire zajednice. Glavni prioritet projekta Znanjem do promjena bio je razvoj civilnog društva, jer udruge postaju sve značajniji čimbenik. Također i ove naše aktivnosti koje smo provodili vezane za edukaciju ovlaštenih osoba ili zaposlenika koji djeluju u tim organizacijama civilnog društva također su nešto što osnažuje kapacitete svih tih udruga partnera i nadam se da smo evo kroz te aktivnosti koje smo proveli, a to su edukacije za računovodstvo, udruga za djelovanje u kriznim situacijama, da će svakako moći primijeniti ta znanja i u svom budućem radu. Ovaj LAG-ov projekt bio je samo još jedan u nizu s europskim predznakom, a prijavljen je u sklopu poziva jačanje kapaciteta organizacija civilnog društva za odgovaranje na potrebe lokalne zajednice. Vrijednost projekta je 50.169 € i 14 centi, od čega 85% sufinancira Europski socijalni fond, a 15% se financira iz državnog proračuna.